Slavonski Brod ima sve veći problem s napuštenim psima. Napuštaju se štenci, stari, bolesni psi, ljudi prolaze pokraj njih. Borba je to već pojedinaca koji su premoreni. Potrebna je stvarno pomoć od viših instanci. To je svašta povezano, znači od nepridržavanja zakona. Znači vlasnici pasa se ne pridržavaju ono što je zakonom propisano. Nekakvo neznanje, needukacija i nažalost dolazi do takvih stvari. U gradu postoje tri male udruge za zaštitu životinja. Čarlijevi anđeli, Veselo dvorište i Spas, koji iako nemaju kapacitet ni mogućnost brinuti se za sve njih, to svakodnevno pokušavaju svim naporima. A ovo je jedan od primjera. Bravo. Iako joj kažu volonteri kolica nisu po mjeri, Taša nakon 3 mjeseca može barem malo trčkarati. A kako bi pokazali svoju privrženost životinjama, volonteri iz raznih europskih zemalja koji gostuju u Slavonskom Brodu u sklopu projekta Europskog doma organizirali su mali humanitarni event, nogometnu utakmicu na klasijama te međunarodni pub kviz za napuštene životinje. Lijepa ideja za druženje, za provjeru znanja i također će tamo biti nešto hrane i prikup donacija. We are volunteers. We are coming from different countries. Volonteri smo iz 10 različitih zemalja. Živimo zajedno, kuhamo, provodimo vrijeme, učimo o vašoj kulturi i zajednici. I zato smo se odlučili za ovu humanitarnu akciju. Važno ih je organizirati jer primjerice ja imam psa koji ima sve i ne mogu ni pojmiti kako je ovim napuštenim psima koji vas bez obzira na sve vole. Zato im pomažemo. So we decided to help them. Actually, I had the chance to visit one of the dog shelters. Imala sam priliku posjetiti jedno sklonište za životinje, odnosno dom jednog volontera u Slavonskom Brodu koji pomaže tim zlostavljanim i napuštenim životinjama, a kojih je u njegovom skromnom domu više od 20. I on ne traži novac od vlasti ili građana. Prima donacije od onih koji mogu pružiti pomoć. Mi smo presretni što smo to mogli učiniti. We really like to help him out